Potpredsjednik Narodne skupštine dr. Muamer Zukorlić sastao se danas sa direktorom Svjetske zdravstvene organizacije za Srbiju, dr. Marijanom Ivanušom. Tema razgovora bila je povećanje broja vakcinisanih građana na lokalnom nivou. Dr. Ivanuša se interesovao kako povećati broj građana na lokalu koji bi primili vakcinu protiv COVID-19, s obzirom da su istraživanja pokazala da jug Srbije ima manji broj vakcinisanih od centralne Srbije. Dr. Zukorlić izjavio da postoji veliko nepovjerenje građana Sandžaka u medicinsko osoblje, a da ključ povratka povjerenja građana leži u kadrovskoj rekonstrukciji na tom području. On je naveo da kada bi se promijenila kadrovska struktura, bilo potrebno uključiti i ostale relevantne institucije u cilju promjene stava djelotvornosti vakcinacije. Dr. Zukorlić je izjavio da nauka ima svoj princip rada, ali da brzina širenja pandemije nije dozvoljavala nauci da daje konkretne odgovore na sva pitanja u borbi protiv širenja virusa i da su neki koraci na tom putu preskakani, što je dodatno zabrinjavalo građane, pa je bilo relativno lako manipulisati netačnim informacijama, a samim tim došlo je i do rezervisanosti građana po pitanju vakcinacije. Dr. Ivanuša je zanimalo kako postići promjenu u relativno kratkom periodu, odnosno kako vratiti povjerenje građana i navesti ih na vakcinaciju kao najbržeg i najdjelotvornijeg načina u suzbijanju pandemije. Narodni poslanik je objasnio da brz put ne postoji, ali da on mora biti započet kako bi i same promjene mogle nastupiti. Sagovornici su se dogovorili da će obaviti i nekoliko razgovora na lokalu sa gradonačelnikom Novog Pazara, direktorom opšte bolnice, kao i ljudima iz drugih struktura koji uvažavaju povjerenje građana kako bi mogli da započnu ovaj proces.